predavanje je o umu, prvi dio od tri. I danas govorimo o teoriji. Tako da ćemo, zato sam je napravio u skriptu, tako da možete kod kuće odmah to proučiti kasnije. Isto je snimka tu, pa ako želite pošaljite mi email, ja ću vam poslati link. Snima se uvijek svako predavanje, pa onda ljudi koji dođu na predavanje im ponudim da mogu imati za sebe ovako. Znači, ovo je vedska psihologija, vrlo kompleksna znanost, koja nije kreirana indukcijom, odnosno dedukcijom, kako mi danas to radimo. Promatramo, zaključujemo, eksperimentiramo i onda vidimo da li smo dobro zaključili. Ako eksperiment nije kako treba, nešto ne valja, idemo nazad, pokušamo i tako ta znanost funkcionira. I to je donekle u redu kada imamo posla sa mrtvom materijom, sa građevinskim materijalom i slično. No međutim, kada imamo posla sa ljudskom psihom, onda eksperimentiranje vrlo često dovodi do jako neželjenih posljedica. No? Idemo vidjeti, jedno dijete će odgojiti bez televizije, a jedno dijete će odgojiti s televizijom non stop pred njim. Pa ćemo vidjeti što će biti. Mislim, takva vrsta eksperimentiranja je okrutna. Jer ljudska psiha se formira u prvih 8 godina života, najviše za vrijeme trudnoće. I ukoliko napravimo loše poteze, kasnije ta osoba u odrasloj dobi neće imati iste potencijale, iste prilike u životu kao neko drugi. Poznavanje uma je izuzetno važno, kao što je jako važno poznavati, ne znam, naše prste na ruci, nokat. Na primjer, u šta smijemo gurnuti prst, a u šta ne smijemo, jel? Ako ne poznajemo anatomiju, barem donekle, barem osnovno, naše ruke, doći ćemo do bodljikave žice i razmišljati, što ako se uhvatim? Ali ako poznajemo, no, kao što poznajemo, nećemo se to nikad pitati. Mi samo ćemo pogledati, druga opcija, ne smijem dodirati bodljikavu žicu, no? Ili vruću žlicu. Poznavanje, barem osnovno poznavanje tijela. I kad govorimo o prstu na ruci, mi možemo čak i zamisliti kako bi izgledalo kad ga porežemo, jel, koža, pa tkivo unutra, pa onda kost. I možemo čak zamisliti bolove koje bi bili kada bi tako nešto radili. I to neko osnovno poznavanje je esencijalno. U protivnom, možemo napraviti greške u koracima, greške u proračunu. Možemo imati kriva očekivanja. Gdje bi medicina danas bila kada bi se svaki put mislili? Pa i misle se. No? Možda je ovo, možda je ono, a mi ono, doktore, šta da radim? A oni ono, aj probaj ovo pa dođi za tjedan dana, odnosno mjesec dana, odnosno 3 mjeseca pošto je gužva. Način na koji vede prihvaćaju psihologiju i uopće rad sa ljudskim umom je silazan, znači silazna metoda prihvaćanja znanja. I kad malo bolje pogledamo, takvom metodom mi smo dobili svo znanje u ovom materijalnom svijetu. Silaznom, netko nam je dao, netko od gore, netko superiorniji nama. To su od početka života roditelji, kasnije učitelji, okolina, prijatelji, čak da smo na ulici odrasli. Nama znanje dolazi od nekog koje je nama bolje, ko zna nešto što mi ne znamo. Ovdje je sad hrpa funkcija i definicija, i to je ono o čemu ćemo danas govoriti. Baš se razmišlja o tome da ne bi morali na brzinu zapisivati sve ove stvari, da imate to isprintano. Znači, šta je to um? Element uma izvire iz Boga, kao što sve ostalo izvire iz Boga, čisto da se razumijemo, to je samo jedan od elemenata. To je energija, duhovna energija koja preuzima vječno promjenjivu funkciju u materijalnom svijetu i prožima čitav ovaj svijet. Um, element uma kao i element, ostali elementi materijalni, oni nisu samo ovdje nama u glavi ili, kako vede kaže, tu u srcu. Um nije zapravo ovdje, um je ovdje. To nije samo tu, a nema ga tamo i tamo. Ne, element uma je posvuda.
I to se zove univerzalni um. Je li ovaj univerzum, kosmos, isto tako treba um. To je ogromno kosmičko tijelo. I ono također ima svoj kosmički um. Kosmički um je raspršen po cijelom univerzumu. Ima ga svugdje. Mi koristimo samo mali dio za svoj osobni poslovni prostor, da tako kažem, kao što je ovo isto Zagreb, ovo ovdje, no? Dio grada Zagreba, prostor Zagreba, ali je omeđen samo za nas, ovo je baš ograničeno samo za nas. Onda imamo sad jednu definiciju, um ili manasa na sanskritu, on je šesti od ukupno osam elemenata koji grade čitavu materijalnu kreaciju. Znači ima osam elemenata. I naše tijelo isto spada u čitavu materijalnu kreaciju, spada u dio kreacije. Tako, i naše tijelo je izgrađeno od osam materijalnih elemenata. Tih osam elemenata, kod vas znate? Osam elemenata. Ti znaš, ja? Vi, jel znate možda? Koji su osam materijalnih elemenata? Znači, od kojih je sagrađena čitava kreacija? Ok. Aha. Eter, i onda šesti element, um, i onda inteligencija i lažni ego. To su osam elementa, od toga su tri gruba, pet grubih oko sti navela. Završavajući sa eterom, zemlja, voda, vatra, zrak i eter su grubi elementi, to je sačinjena gruba fizička pojavna materija, a um, inteligencija i ego su isto materijalni elementi, a od njih je sačinjena suptilna materijalna energija, dakle, živa bića, duša koja se nalazi u materijalnim tijelima, oni imaju i suptilno tijelo, kao fina rukavica, jel? Da se ne ogrebemo o grubu materiju. Duša ne može direktno s materijom biti u kontaktu, sa grubom materijom, pa nam treba kao neki interfejs, kao nešto između, da nas spoji sa fizičkim ovim pojavnim svijetom. I to je naše suptilno tijelo koje je izgrađeno od tri suptilna elementa, um, inteligencija i lažni ja. Poput zemlje ili vode, od kojih je izgrađeno ne samo naše tijelo, već i ostatak kreacije, i element uma prožima čitavu materijalnu kreaciju, jer je osnovni građevni materijal svega što postoji. To je bila jedna od definicija, idemo sad jednu od funkcija. Znači, funkcija, definicija, slušat ćete ovako, jer ću sad funkcija, sad definicija. To su razne definicije, razne funkcije. Ja sam pokušao ovo složiti kao neku priču, znači da od početka idemo definirati um i rećemo ne samo definiciju šta je on, nego isto i čemu služi. Znači, na temelju ovoga što smo sad čuli, funkcija. Sad kad govorimo o definicijama ili funkcijama, to nije nešto što mi donosimo. To je nešto što je već doneseno. Znači, vedska mudrost ovo daje kako je sam Bog, znači izvor kreacije, je stvorio inteligentno cijelu kreaciju i dao joj već funkciju na samom početku. I mi smo sada tu, kao na primjer, zakon gravitacije, nismo ga mi niti otkrili, niti ga mi možemo mijenjati, niti ga mi možemo stvarno definirati, mi ga možemo prepoznati. Ja? Možemo otkriti da je tu. O, vidi, nisam znao. Ali ne možemo promijeniti vrijednost gravitacije. Ne možemo. Mi joj se moramo prilagoditi. Tako, ne možemo napraviti uređaj koji će promijeniti zakon gravitacije. Možemo napraviti uređaj koji će se prilagoditi, pa čak možemo i napraviti letjelicu. Nije problem. Iako gravitacija vuče prema dolje, mi možemo ići prema gore. Ali, zahvaljujući takvoj gravitaciji, ćemo morati izgraditi određeni aparat. Inače, mogli kao Superman samo, jednostavno, ima gravitacija, nema gravitacije, njima je sve jedno. On ima uređaj u svom tijelu, očito neki. Ali, ni Superman se ne može dirati u sam zakon, zato što ga on sam nije stvorio. Znači, funkcija uma, jedna od funkcija uma, duhovna duša koristi sićušni dio sveukupnog elementa uma za skladištenje impresija. Znači, mi koristimo um za skladištenje impresija doživljenih unutar materijalnog tijela i unutar materijalnog svijeta. Trajne impresije nazivaju se memorijama, to su naše misli i emocije, to je sve kategorija memorija, i služe kao iluzija kontinuiteta u svijetu koji se neprestano mijenja.
kad ne bi memorirali ono što je iza nas, ne bi imali nikakav kontinuitet svog identiteta. Stalno bi gubili svoj identitet. Išli bi ko zombi kroz svijet. A? E, znate koja je filozofija iza zombija? Zašto zombi idu i hoće jesti meso? Inače, što je živo biće proždrljivije za mesom, to znači da manji kapacitet memorije ima. Kroz meso dobiva memoriju, poveznicu sa drugim živim bićima, poveznicu zapravo sa univerzumom. Ja? Meni nije nikad bilo jasno zašto zombi ne žele jesti drugi zombi. Zato što u njima nema nikakvih memorija. Oni jedu ona živa bića koja imaju memoriju. A kroz? Kroz meso. To je ta crna magija koja umešuje snaga, moć, duh te osobe. Zato su neki ljudožderi, oni pojedu svoje starije ili tako neke, da bi njihov spirit ušao u njih kroz meso. No? To je pogrešan način, pogrešno razumijevanje. Nama memorije, pa i zapravo idu na neki način. Recimo, zato se kaže zašto ne jeste meso, zbog toga što impresija životinje za vrijeme klanja ulazi, apsorbira se kroz krv, kroz onaj adrenalin, ona agonija. I bol apsorbira se u tkivo, u vezivno i gradivno tkivo i ne može se spaliti čak ni kuhanjem. Trebalo bi kompletno sagoriti meso da bi taj adrenalin izašao. Iz toga mi jedemo tu njenu agoniju. Kao što, na primjer, demonska osoba hrani patnjom drugih ljudi, što više druga osoba pati, to on snažniji i sretniji. Ne? Na taj način je taj emotivni vampirizam. Mi to osuđujemo kad vidimo da je neko zadovoljan kad druga osoba pati. To je emotivni vampirizam, no međutim fizički vampirizam je kad jedemo meso. Mi se onda hranimo agonijom drugih živih bića i na taj način zapravo jedenje mesa uspostavlja superiornost nad drugim živim bićima. Ja jedem tvoje tijelo, toliko sam inferioran da te ja pojedem za doručak. Ne? Znači, element uma prožima cijelu... Aha, ovo je funkcija bila. To su naše... to je naše mobilno skladište u kojima se bilježe impresije koje mi u svakom momentu doživljavamo. Impresije, elektromagnetsko, energetski podražaj dolazi kroz naša osjetila, imamo pet osjetila. Ali se bilježi u umu. Ova impresija sada, ovog kluba, ove sobe ovdje, ovih slika, ona ulazi kroz moja osjetila, ali se ne bilježi u osjetilima. Osjetila nemaju memorijsku karticu, da oči pamte vid, uši pamte sluh. Ne, oni su samo mikrofon, ne snima ništa. U mikrofon se ništa ne snima. Kroz mikrofon ulazi u uređaj, pa se onda snima, ne, na uređaj. Tako naš uređaj je um i on služi za pamćenje. I sada, kao na primjer, sad ja noktom ovako napravim liniju. Jel vidite ovu impresiju? Jel vidite liniju? Ne. Zato što je tek jednom napravljena. A kad bi ponovio 50 puta, 100 puta, onda bi se itekako vidjelo. Tako na tom principu funkcionira um. One impresije koje se ponavljaju često, one postaju memorijama. Memorije se skladište unutar svjesnog i podsvjesnog uma. I te memorije nama govore tko sam ja. Nama te memorije, te impresije iz ovog svijeta, nama daju naš lažni identitet. Kad nema dovoljno memorija, naš identitet postaje, ruši se. U materijalnom svijetu, ali to je sve pogrešno, naravno, duša nije memorija. Duša ne ovisi o memorijama. Duša je živo biće i bez materijalnih impresija. Upravo tome služi. Da nam daje te albume, kao što ćemo mi nekad sjesti pred svog kompjutera, otvoriti neke fotoalbume od prije 10 godina, što smo fotkali nekim digitalnim aparatom, kad su oni počeli biti popularni, jel? 15-20 godina. Ne baš 20, ali 10-ak, jel? 15, tako. Od 2000-te negdje. I onda znamo nekad, vidiš tu, kako smo se dobro zezali. I ovdje je bilo gadno vrijeme. Ovu sliku ne volim ni gledati. Ne? No mi govori mi o tome tko sam ja, na osnovu onoga što sam proživio. To je dakle funkcija uma.
Idemo sad još jednu definiciju. Um je vječno promjenjiva materijalna energija koja se dijeli na dva dijela. Vječno promjenjiva, to je jako važno za zapamtiti. Um se stalno mijenja. Njegov sadržaj se stalno mijenja. Ova memorija, recimo ja sad gledam ovaj diktafon ispred sebe i kad bi sad izašao van, nakon 5 minuta ja ne bi više imao jasnu sliku toga što sam vidio. Sad ovako, kad pogledam diktafon i okrenem glavu, mogu ga otprilike točno zamisliti. Što više, što dulje čekam, to ta vizija polako blijedi, detalji polako blijedi. To znači, očito kao i morska površina ili površina rijeke, još bolje, ne? Non stop se mijenja, non stop je sadržaj drugčiji. Čak i onaj koji je unutra, mijenja se. Da završimo u mraku nekom, da oslijepimo i oglušimo, uopće da nemamo kontakt sa vanjskim svijetom, naše memorije do tada bi se vremenom u našoj glavi mijenjale. Čak i da ne ulazi ništa novo, ovo staro se mijenja. Znači, ima dva dijela, dvije funkcije i tri osnovna svojstva sadržaja. Znači, vidimo tu, to je precizna znanost, dijeli stvari. To su, tako da se znamo kasnije vratiti. Jako je važno razumjeti podjelu, jer kad observiramo materijalni svijet, kad promatramo materijalni svijet, mi moramo znati što promatramo. Ako imamo informaciju o tome što promatramo, dublje ćemo to promatrati, više ćemo stvari vidjeti. Naprimjer, semafor. Jel se neko razumije u semafore ovdje? Jel neko radi sa semaforima? Okay. Stoga kad mi idemo i kad stanemo autom ispred semafora, mi pogledamo i vidimo šta. Semafor je, prvo i osnovno, šta? Šta je unutra? Svjesno. Ok, šta unutra zamišljamo da je? Puding? Cvijeće? Lampa. Lampa, jel? Što za žarulja nekakva, jel? Zašarapljena u nekakvu rupu, par žica, jel? I kutija obično prazna unutra, ništa, jel da? I onda sad dalje idu žice, to dalje ne možemo ni zamisliti kamo idu i kako izgleda ona razvodna ploča, jel? To nismo možda nikad ni vidjeli ili kada ni popravljaju nešto pogledano. Ali semafor tako zamišljeno. Žarulja zašarafljena tu i to. A što ako nije? Možda su unutra neki integrirani krugovi isto tako. Možda je malo to drugčije. Nemamo pojma baš o tome. Iz toga kad se semafor, kad mi pogledamo u semafor, mi ne vidimo jako puno. Nama je značajna samo jedna stvar. Jel ta žarulja radi ili ne radi? Kako radi i koji su simptomi rada i što možemo iz toga zaključiti nam, mi nemamo toliko duboku ontologiju semafora, znači duboko razumijevanje i povezano sa drugim stvarima u našem životu, da bi mogli nešto drugo zaključiti. Ili koja vrsta semafora, koliko žarulje traju, možda semafor lagano blinka, ali mi to ne vidimo, pa će neko ko se razumije u to, ko ima dublju ontologiju, reći, aha, ovaj neće još dugo trajati, a mi ono, kako to znaš, po čemu ti to vidiš? Ili prolazi neki avion i sad će pilot reći, aha, ovo je MIG taj i taj i taj, a mi ono, ne mogu ga ni vidjeti, kako uopće znaš? Zvuk čujem. Čujem i ja, kako možeš iz toga nešto izvući? I to kako? Kako majka među tisuću djece će prepoznati ono, mama, a svi viču mama, ali ona će prepoznati svoje. Imamo dva dijela, dvije funkcije, i tri svojstva. Dva dijela su, neko zna, svjesni, da, tu sam. Svjesni i podsvjesni um. Obično ne dajem papire vani, pa onda malo testiram, da sada mogu. Dva dijela uma su znači svjesni i podsvjesni um. E sada, ono što je zanimljivo, svjesni um je zapravo naš um. Podsvjesni um se naziva lažnim ja. Lažni ja je zapravo podsvjesni dio našeg uma. Naš lažni identitet, kad kažemo lažni, znači materijalni. Zašto je lažni? Zato što je danas jedno, sutra je drugo. Do prije 20 godina ili tako nešto, 30 smo bili mala djeca, bila si djevojčica, bio si mali dječak, imao si jedan identitet. A sad imamo sasvim nešto drugo. Tako, što upravlja sa našim identitetom, šta određuje kako se mi osjećamo, ne svjesni um, već podsvjesni um. To je ono što je značajno. Inače, da to nije tako, mi bi imali potpunu kontrolu nad našim identitetom. Ali mi nemamo. Sad smo mirni i cool sve, ali kad bi tu izašla jedna zmija, sad ovako sa strane, skočila tamo, identitet bi se odmah promijenio. Odmah bi spali na trogodišnje dijete. Zaštitite me, upomoć vatrogasci, policija.
Tako, taj dio našeg karaktera, našeg izraženog sredstva kontrolira podsvjesni um. To je um kojeg nismo svjesni, mi nemamo pojma što je tamo i nemamo kontrolu nad tim dok je nemamo, dok je ne dobijemo. I to je i funkcija vedske psihologije da nam da bolju kontrolu nad našim umom. Dekontrolirani um je čovjekov najveći neprijatelj, a kontrolirani um, kad čovjek ima pod kontrolom svoj um, tada mu um postaje najbolji prijatelj. Dvije funkcije uma su prihvaćanje, znači volim, i odbijanje, ne volim. Znači um uvijek radi te dvije stvari. Gleda da li mu se ovo sviđa ili mu se ovo ne sviđa. Stalno mjeri, računa, uspoređuje i šnjofa da vidi da li mi je ovo šnjofa dobro ili loše. Um ne može nikad biti neutralan i um ne može da ne prosuđuje. Svačiji um non stop prosuđuje, ne postoji osoba koja nema prosudbe. Tri osnovna svojstva uma su, znači koje je sadržaj zapravo uma, mišljenje, osjećanje i fokus, odnosno htjenje, želja. Znači misli, osjećaj i fokus. To su tri osnovne svojstva. Funkcija. Um je direktno povezan sa naših pet osjetila. Direktno. To je ono što povezuje naš suptilni um sa grubim fizičkim tijelom. Osjetila, podrežaji, električni impulsi i um su direktno povezani. Zato možemo, na primjer, sa našim umom uzbuditi naša osjetila. Na primjer, možemo sa našim obično sa osjetilima uzbuđujemo um, jel vidimo sladoled i onda... ali možemo isto tako zatvoriti oči, zamisliti sladoled i početi... Tako da je tu direktna povezanost. Vid, njuh, okus, sluh i dodir, to su naše pet osjetila, koji se nalaze ispod uma, znači inferiorni su umu, ovise o umu. Na nižem su energetskom nivou. Znači, to je ono što je ispod uma. Direktno ispod uma su naša osjetila, direktno iznad uma je inteligencija. Tako da znamo ko s kim upravlja ovdje. Iznad znači upravlja, viši energetski stupanj, ima nadmoć, odnosno ima utjecaj na ovaj niži. Tako da ne možemo, na primjer, reći mirisalo mi je predobro i zato sam to napravio. Ne možeš to reći zato što se osjetila na nižem nivou i od tvog uma i od tvoje inteligencije. Tako kad osoba kaže nisam se mogao oduprijeti, to u prijevodu znači nisam se htio oduprijeti. Ne postoji tako nešto nisam mogao, to znači nisam htio. Tako vede tu odmah režu bilo kakve izgovore, bilo koga. Ako ćeš slijediti vedsku mudrost, onda ne možeš takve izgovore. O, pa znaš, tako mi je lijepo došlo. I pa ona je baš tako imala lijepe oči, pa nisam mogao izdržati. Ja sam, nisam mogao izdržati, nisi htio. I to je to. Ali onda karakter takve osobe dolazi odmah u pitanje. Kad se mi pretvaramo da smo, a što ću, srce je jače od mene? Ne? Vede obično kaže, ako je srce jače od tebe, ti nisi normalna osoba. Znači da nisi uračunljiva osoba. Da nisi odrasla osoba. I onda društvo ne računa na tebe kao na odraslu osobu. Na drugim riječima, ljudi koji nemaju pod kontrolu svoj um, bivaju ignorirani. Zašto? Da stave svoj um pod kontrolu. Inače, ako društvo prihvati ljude koji nemaju pod kontrolu svoj um, to je kao da kažemo psihopatama, pedofilima i kriminalcima, što sjedite s nama tu popite. Zato je kvalitetna psihologija jako važna. Današnje društvo opravdava svaku vrstu kriminala. Jer inače političari ne bi mogli imati te pozicije koje imaju, zato što su oni kao primjer društvu, oni su, imaju sve simptome psihopatije. Ne? Nikakvu kontrolu nad svojim umom i to im se vidi na licima, to im se vidi na djelima. Tako ako bi psihologija, znanstvena psihologija bila jako oštra, onda bi niko od njih ne bi prošao šta, osnovnu školu, vjerovatno. Ali ne samo on, da nisu glavnosti. Molim? Da nisam do glavnosti. Je, je, ali političari pokazuju ekstremno stanje stanovništva. Znači, političari pokazuju lideri. Ne mora to biti političari, ali mi smo danas odabrali da ekonomisti i pravnici budu naši lideri. Tako da, po našem izboru, jel, koga mi biramo kao narod,
se vidi kakav smo mi kao narod, ali će se po samo nekoliko ljudi vidjeti to ekstremnije. Zato će se narod uvijek žaliti na svoje lidere, ne shvaćajući da to smo mi. Mi smo takav narod, ne? A mi svi mislimo da zaslužujemo bolje, a stvari kad bi nam se dalo bolje, mi ne bi bili zadovoljni. Mi trebamo ovakve, takvi jesu, jer se osjećamo njima bliskima, lakše ih razumijemo. Ne? Tako da. Ok, znači, pošto je um više od osjetila, može njima upravljati. Kad vidimo sladoledarnicu, krećemo vincek, samo onako prođenom umom i osjećaj i kemija u tijelu se izluči i sad očelimo poslušati to ili ne i znamo sebi isto reći, ne, i onda se otrgnemo, tako, otrgnemo se od toga i prebacimo misle na nešto drugo i prođemo se, to tako, bilo što, juj cipele, vidi koja cura, ili bilo šta drugo što privuče naše osjetilo, oblici, forme, mirisi i tako dalje. Mi jednostavno sa svojim inteligencijom zaključimo, to nije dobro za mene, inteligencija mjeri da li je dobro ili loše, odnosno što je dobro, a što loše za nas, jer on gleda samo da li je privlačno ili neprivlačno, on ne gleda da li je dobro ili loše, to je inteligencija gleda. Stoga našim umom mi ne možemo stvarno ništa odabrati za sebe. Mi moramo cenzurirati naš um sa našom inteligencijom. Osjetila non stop dobivaju podražaje, dum, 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 non stop cijelo vrijeme. Um ih mjeri da li želi nove podražaje ili ne želi nove podražaje. Da li mi se sviđaju ili ne sviđaju. Ne da li su dobri za mene ili ne. I na što me podsjećaju, s čim ih mogu povezati. I um je uglavnom privučen sa onim podražajima koji su već poznati. Sigurno, na primjer, ako mi se sviđa forma žene, recimo, ovakve kakve sad je, da neće samo tako lako biti privučen sa ženom koja ima tri ruke, dvije glave i jedan rog ovako sa strane. Je žena, ali ja nisam navikao na to i stoga vjerovatno bi tako bilo. Ne? Znači, mora biti poznato. Da bi bilo poznato, mora biti nešto što smo već iskusili. I stoga čovjek nikad ne traži nova iskustva. Čovjek se boji novih iskustava. To je ono što je. Mi tražimo one iskustva za koje vjerujemo da će nam donijeti zadovoljstvo. A vjerujemo na osnovu čega? Prošlih impresija. Znači, nemamo na osnovu čega biti privučeni ni sa čim. I zato su neki ljudi privučeni sa autodestruktivnim aktivnostima, a ovi drugi ljudi sa kreativnim aktivnostima. Sve ovisi šta smo u djetinjstvu naučili. Ako smo naučili slušati i osjećati destruktivne energije, onda ćemo biti privučeni s takvim energijama. Privučeni. I to nema veze da li je dobro za nas ili nije. Tako, um i osjetila su naši najveći neprijatelji ako inteligencija nije jaka. A inteligencija se jača, to ćemo sad vidjeti, da ne idemo naprijed. Znači, pošto je um više od osjetila, može, zapravo mora s njima upravljati, odnosno um direktno šalje informacije osjetilima, stvarajući podražaje i nagone u tijelu. Kako bi sad jeo ovaj sladoled? Znači, dođe miris sladoleda. E, sad um ide, kao advokat, mogli bi mi nešto tu zanimljivo, to bi sad baš bilo super. Ne? Um to radi pomoću informacija koja šalje u osjetila. Informacije, to su sve samo informacije, koja onda luče u tijelo kemijske elemente koji stvaraju reakcije podražaja. Recimo, joj, baš bi sad to, joj, baš bi sad ovo. A u stvari možda i ne bi. Do tada nije nam ni palo na pamet. Tek kad nam je zamirisalo da, joj, pizza, da, pizza. A? Kako sad to odjednom? Pa, evo, zamirisalo mi i skužio sam da sam gladan. A da nije možda ta glad lažna? Da nije možda želja za tim okusom? Da nije to možda za tebe uopće? Možda to, možda trbuh ono, ne, please, nemoj, preskoči ovaj put. Samo što trbuh nije tako direktno povezan sa umom. Osjetila se, a trbuh želudac nije osjetilo. Bar ne ovo glavno osjetilo. Imamo sporedna osjetila koja se ne spominju. A to je osjetilo, znači imamo želja za seksom, želja za udobnošću, onda probava, to je jedna stvar. Kod žena nekoliko dodatnih osjetila. Žene imaju maternicu, žene imaju grudi, a sve ono što muškarci nemaju daje dodatna osjetila, zato će žene imati drugčiju vrstu instinkta nego muškarci, tako. To je ono poznato. Jednostavno drugi organi unutra i um drugčije reagira na podražaje.
Mi te podražaje interpretiramo kao razne emocije, potrebe, nagone, blokade i slična emotivna stanja. Znači, mi ih interpretiramo. Jako je bitno znati u šta smo uronjeni. Mi smo cijelo vrijeme pod podražajima. Stalno, kao kad idemo, kao ovaj, Tokio, Hong Kong, jeste kad vidjeli kako to izgleda? Na svakom koraku tisuće reklama, obavijesti, slova, svjetla, slika, na svakom koraku, nešto nevjerovatno. A nama je u Zagrebu kao previše, da. Joj, dosta mi više ove buke i ovih zgrada. Ja odim malo u Tokio i Hong Kong i Los Angeles ili tako nešto. To je... Ne možeš reći ne želim to. Svukud oko tebe. Amo, u Los Angelesu, ako se primirimo baš onako na večer, skroz se utišamo i sve. Točno ćemo jasno čuti kako buka autoputeva je non-stop tu i to dovoljno jaka da je čujemo. Non-stop cijelo baš čak kad smo zatvoreni u stanu i kad meditiramo i sve, ono što cijelo vrijeme čujemo je buka autoputova. Ima i preko 20 koji prolaze samim gradom. Kroz Zagreb nemamo niti jedan. Obilaznicu, to je autoput okolo. Ne? Još ono, ova Zagrebačka avenija, ova Slavonska, još samo da tamo blizu nje ne živiš, ono što mi... Čak i tamo po noći, ja se znam nekad sa predavanja, Sloveniji, Bosni vraćat, kasno je, već smo dođem ko ponoći, ja vam sad, ono, poprilično prazno zna biti, ono. Ali... Kako? Ptice i tako, da. Možemo bi se čuti, da, i grad utiša, stvarno se utiša po noći, malo ako dobijemo nešto kvalitetnog sna, ovoga tramvaja isto malo ono, prorijede se i tako, ne, ali u velikim gradovima non stop bruj, baš kada živiš i ono, spavaš u tvornici. I mi smo ti koji interpretiramo i zato mi smo ti koji ćemo staviti to u pozadinu, potisnuti to i da ne čujemo neke stvari. Tome služi podsvjesni dio uma. To je dio skladišnog prostora u koji stavljamo stvari koje ne razumijemo, ne možemo ih nikako objasniti sebi i koje su nam previše strašne. A generalno one stvari koje ne možemo sebi objasniti su za nas traumatične. Traumatično iskustvo je ono iskustvo koje nam nije objašnjivo, razumljivo na svjesnom nivou. Kao, na primjer, malo dijete od godinu dana vidi roditelje kako imaju seks. Tata tuče mamu, mama vrišti. I sad mama ide objasniti, ne, ja uživam. Još gore, ne? Kako to djetetu to staviti u glavu? Nikako, nemoj ga izlagati tim stanjima u protivnom trauma, točka. I to će na neki način uzrokovati poremećaj kasnije u životu. 100%. Um upravlja, ovo smo još uvijek na funkciji, dakle, direktno povezan s naših pet osjetila, s njima upravlja šaljući informacije. To će biti dobro za mene. Joj, baš fino sada. I onda mi šaljamo te informacije, nadražujemo se, podražuje osjetila dalje. Mi možemo zaustaviti to. Ja. U celibatu, vedski celibat podučavaju da nemoj razmišljati o seksu. I kad se pojavi misao uživanja, odbaci je. Samo kaže, ne želim tu misao. Jel misao ti ne donosi ništa stvarno, samo podražaj. Samo iritaciju, uznemirenje. I onda tijelo fizički reagira na to. Je li tako? I to žestoko počne nas uznemiravati. Fizička reakcija. Traži svoje zadovoljstvo. Više, to je kao svrab koji traži češanje. A većina materijalnog uživanja su podražaji koji stvaraju svrab. I onda je potrebno počešati se da bi osjetili ono olakšanje. Svako materijalno zadovoljstvo je upravo to. Prvo je svrab. I onda zbog toga patnja, i onda kad se počešemo, onda je... Ali to nije uživanje, kažu vede. To je samo oslobođenje, olakšanje od patnje. I opisano je da se svako materijalno uživanje upravo na taj način definira kao oslobođenje od patnje. I zapravo nije moguće doživjeti zadovoljstvo u materijalnom svijetu ukoliko prethodno nije bila prisutna patnja. Naprimjer, ne možemo jesti i uživati u hrani punog želuca. Ne možemo uživati u piću ako smo se napili do grla, ne? Onda to postaje patnja, tako? Još jedan komad, oni kolači kako lijepo izgledaju. Ja pojede i cijeli komad, pa ćeš vidjeti kako će ti zadnji izgledati. Makni, ne, najgora scena na svijetu koja može postati u ovom momentu je gledati taj kolač, a do prije samo 3,5 minuta je bio, oči suze, ljubav, to je već vezanost, duboka, u srcu.
Pa tako kad uzmemo nešto, kad smo gladni i neko pred nas donese nešto što još lijepo izgleda, neki kolač, nešto što baš volimo jesti. Pa mislim, ono, nijedan drugi karakter u ovom svijetu nam nije važan, koliko ta hrana. Tako. Um upravlja osjetilima vođen odlukama i kalkulacijama koje proizvodi inteligencija. Sad tu znači... Um će upravljati osjetilima ako je inteligencija uključena u priču. Ako inteligencija nije uključena u priču, drugim riječima, ja sam prasac i jedem sve što god je preda mnom. Ja sam, ne znam, pas i onda svaku ženu koju vidim je moja kuja i ja je moram njuškati i zajahati. Ako je smisao života biti non stop pod utjecajem uma, ispunjavati svaki nagon, onda inteligencija uopće nije uključena u procese naše interakcije sa vanjskim svijetom. To znači donosimo zaključke kao totalne budale. Tako ćemo recimo vidjeti kad neka osoba ide nešto ukrasti ili napasti nekoga ili tako nešto reći, nešto, onda ono mu kasno kaže, što ti razmišljao? A nisam razmišljao. Nego što si samo? Ako nismo razmišljali, šta smo onda u tom momentu? Osjećali, to je sve što jesmo. Pustili smo se kemijskim procesima. Osjećaj su kemijski procesi. Inteligencija je sposobnost razlikovanja dobrog od lošeg i u skladu sa razvojem inteligencije um će dobivati ispravne ili neispravne naredbe koje dalje prosljeđuje prema osjetilima. Znači, kao možemo zamisliti kao hijerarhiju u vojsci. Ako general izda krivu naredbu, vojnik će sprovesti dobro u djelo, ali će rezultat biti loš. Tako isto. Pa ja nisam ništa mislio s tim loše, samo sam ti htio uhvatiti grudi da vidim kako se neka. Nisam s tim mislio ništa. Jel tako? Pa koji muškarac misli loše kad ide napasti neku ženu? Daj! No, pa daj mu šta, on je, vidiš da on samo hoće, on misli sve lijepo, ne? Ali očito nije to samo u motivaciji, nego i u izvedbi. I što je pitanje, što je njemu u glavi reklo da on to može napraviti? Koja vrsta dedukcije, koji sustav razumijevanja ovog svijeta njemu rekao, to je dobra ideja. I zato obično takvi ljudi moraju prvo popiti alkohol da ugase inteligenciju, da im ne smeta. Onda je sve super. Sjesti u auto i voziti se jako brzo, super ideja. Nema inteligencije, inteligencija ne razlikuje, nema diskriminacije nikakve. A opet, inteligencija da bi bila oštra, da bi znala dobro rasuđivati, ne smije biti previše, ne smije tijelo biti previše natopljeno kemikalijama, odnosno emocijama. Ako smo jako emotivni, osjetljivi, to znači da nam inteligencija slabo radi. 100%. A ako smo jako reaktivni, imamo jake emocije, automatski, aksiomatski je inteligencija slabija. Znači, oni ljudi koji su jako emotivni su također manje inteligentni. I gotovo. Ne da imaju manje inteligencije, nego ona slabije radi. Ima blokadu na 100 km na sat umjesto na 180, da tako kažemo. Ne možeš ni na autoputu, nema 100 na sat, to je sve što možeš ići. Tako, ako neko voli biti emotivan, ljudi voli biti, to danas nema ni razlike. Nekad smo mogli reći žene su emotivnije muškarci, ali danas nema te razlike. Danas su i muškarci i žene pod jako velikim utjecajem emocija. Prije je to bilo prirodno za ženu da je emotivnija zbog toga što je imala tu zadaću osnovno da odgaja djecu. I to je bilo prirodno kako ćeš sa djecom ako nemaš emocije, ako nisi osjetljiv na njihove reakcije, na njihove potrebe. I onda je prirodno bilo da muškarci više, da su više odvojeni od toga da bi mogli zadržati svoju uzdržanost od emocije, svoju kontrolu nad emocijama puno više nego što to može žena. I onda je za ženu bila jedini način, ako želi biti majka i domaćica, i to mora biti onda pod zaštitom muškarca, jer ne može računati na svoju inteligenciju kao što bi to da nije majka, da je samo žena. Jer u tom osnovnom stanju muškarci i žene imaju jako sličnu inteligenciju, zato vidimo, mogu upravljati raketama, mogu upravljati računalima, mogu upravljati firmama, jednako kao i muškarci, nema nikakve razlike. No međutim, kad dođe vrijeme emocija, onaj koji će imati više emocija, na primjer, muškarac i žena kad su odvojeni, super, full, ono, savršeno, ono, ljudsko biće koje može raditi sve što može jedan, može i drugi. Ne? I onda dođu jedan pred drugoga,
i zaljube se. Koji će biti gluplji, onaj koji ima više emocija. Ali to je ono što tražimo u vezi, više emocija. Što više emocija osjećam prema tebi, to je ljepše, to je bolje. Da, ali si onda gluplji i ne možeš stvarno vidjeti tu osobu onakva kakva je. Zar ne? I ljubav nam to upravo ruši na početku. A? Gledamo osobu kao božanstvo. I pošto nema inteligencije, prezasićenost emocija, bilo da je to strah ili radost, materijalna radost, uzbuđenje, očekivanje, radovanje, neko uživanje direktno, inteligencija. Nikad nismo čuli da su ljudi donijeli najbolje zaključke za vrijeme, najbolja istraživanja, zaključke istraživanja matematičke za vrijeme seksualnog orgazma. Što je tada donešeno? Koji zaključci su se donešeni? Nikakvi, tada se gasi, sva inteligencija, sve se gasi. Ne? Osoba dolazi na nivo ribe. U tom momentu nema ničega. Pa to baš ima smisla, ali postane stereotip da se zapale cigarete. Zapali se cigarete. Da, upravo to. Kad nema inteligencije, onda je lakše donijeti taj... Ili se donese odluka, ti i ja bi trebali biti skupa za uvijek. Ovo je bilo super, ćemo se ženiti, ne? Do imenje je bilo super, ima smisla. Tako da... I zbog takvih stvari ljudi će sebi oduzeti život, doći do zaključka, ako ova osoba ne želi biti sa mnom u moj život, onda nema vrijednosti. A kakvu je vrijednost imao prije nego što je ta osoba došla u tvoj život? Kad inteligencija ne radi, onda kad inteligencija je potpuno isključena, onda dobijemo onaj fenomen koji danas je jako vrijedan, a to je romantična ljubav. No? Način na koji danas društvo funkcionira. Ne na principu inteligencije, nego na principu hirovitih emocija. Neispravno programirana inteligencija rezultirat će uznemirenim umom i osjetilima. Inteligencija se programira usvajanjem apsolutnog, ne relativnog, nego apsolutnog znanja i primjenom istog. Rezultati tako isprogramirane inteligencije su mir, ravnoteža, unutar uma i osjetila. Ako nije dovoljno samo sjesti i vježbati ovo, to je početak, s tim se kreće razvijanje mira, osobnog, unutarnjeg mira. No, međutim, usvajanjem znanja, kad imamo znanje o ovim stvarima, kad nam dođe neka želja, mi je možemo objektivnije gledati. Čekaj malo, sad šta je ovo? Je ovo sad ono fura? Je ovo realno meni potrebno? Jel ne želimo biti marionete u rukama programa, u rukama materije? Mi smo kao promatračka duša iznad materije. I stoga je sramotno za nas da tijelo osjetila i um da upravljaju sa nama. Idemo, ovo je sad sve bila funkcija, idemo dalje definicija. Jedna od definicija uma je također da um nema osobnu svijest, nije živo biće i nema svoj karakter, kao što to ima duša. Zašto svako od nas je posebna osoba, poseban kao unikat? No? Zbog duše, jer duša unikat, tijelo nije. Kao što možemo, recimo, iz jedne tvornice može izaći veliki Mercedes i mali Mercedes. I može izaći neko drugo auto. Ne? Ali nema... To su sve ista, to su sve vozila koja na nešom principu funkcioniraju. Ali tako, ima četiri kotače, imaju osovinu, imaju dolje. Motor, karoseriju i tako dalje. Svi funkcioniraju na sličan način, imaju funkciju sličnu, sadržaj sličan, princip djelovanja. Jako, jako sličan. Na osnovu jednog auta možeš napraviti puno drugih auta, veća, manja, različite oblike itd. A su u osnovi isti. Lijevo, desno, napred, nazad, troše gorivo. I jako su opasni koliko se zabiju jedan u drugu u velikim brzinama. Mislim, nema tu, neće biti nikad tog auta stvarno koji će biti siguran kad se s njim zabijemo s 300 na sat u zid. Koliko god oni uložili u sigurnost, vidimo i sami što se događa kad ekipa kao što je Senna i Lauda eksperimentiraju s tim. Ne? Znači, um nema osobnu svijest, nije živo biće i nema svoj karakter kao što to ima duša. On je neživa materija koja je po svojoj prirodi namijenjena precizno određenoj funkciji koja se ne može promijeniti. Kao što ne možemo promijeniti da fičo ide toliko na sata. Ne možemo napraviti da ide više.
On je, odnosno, recimo, ne možemo napraviti da Fičo može povući kamion. I da obrnuto. Tako, on je predodređen za određenu brzinu, za određeni broj ljudi, za određeni komfor unutra, za određenu temperaturu vani. Ne možemo sa Fičom očekivati da ćemo po Sibiru moći voziti, čak i ako su ceste očišćene, će se zalediti na sebe ceste. Ići ne bi prehladno unutra, on nema toliko takav sistem grijanja ili tako neke stvari. Ne? Tako, on je baš određen i mi moramo naučiti kakav je ljudski um i kako on funkcionira. Funkcionira jednako meni i jednako tebi, samo je pitanje kako ga koristimo. Ja? Nož funkcionira i meni i tebi jednako, možemo se klati s njim ili možemo sjeckati povrće i voće. Ne? Samo je sad pitanje kako ćeš ga koristiti. Ne možeš ga koristiti da s njim poletiš, sa nožem se ne može poletiti. Ne? Znači, funkcija je precizno određena. Stoga, um ne djeluje neovisno. Kao što vozilo ne vozi samo po svojoj volji, već postoji vozač koji njime upravlja i koji je odgovoran za djelovanje vozila. Tako smo mi odgovorni ako nas um izvoza. O, policajac, ja sam sjedio i držao, meni auto skrenuo lijevo, pa skrenuo desno, pa nije htio stati na pješačkom. Šta ja tu mogu? A sudac sluša i gleda, ja, imaš pravo, šta možeš ti tu, sti kriv. Vozilo je vozilo, vozač je vozač i kad vozilo kaže ne, onda ne, jel? Da, filozofija neće proći. To je bila definicija, znači nema osobnu svijest, nije živo biće, nema svoj karakter. Funkcija uma, um nema slobodnu volju, već programe. Navike, to su programi su navike. Veze između misli i emocija. To znači kad osjetimo miris kave, osjetimo emociju ugode, domaće atmosfere, opuštanja, smješkanja i tračeva i mirisa cigarete ili glazbe negdje i tako, zabave. Moj intimni trenutak i tako dalje. To je, neko drugi će imati poveznicu, ne, kava oštećuje živčani sustav. I to kao osjetljen miris, i fin je miris, ono je žansa da to uđe u mene. Ja kad sam bio mali, miris iz auspuha od motora isto bio super, ne? To su programi, navika. I ako se naviknemo na nešto, čak i ako je odvratno drugim ljudima, nama će biti super i tražit ću daj još, daj još. Inače, kako bi razbili loše navike? Tijelo bi za alkohol treba reći ne, više od 0,1 deci, komadić samo mali, to je jedno ako si bolestan. Promučkati usta, malo brisati ranu ili ljudi koji možda jedu meso da popiju dec nekog domaćeg zdravog vina ili tako nešto. Ali čim to ide dalje, tijelo bi trebalo reći ne, i što je zanimljivo, tijelo kaže ne, glava puca svaki put, tijelo ono vrišti ne, ali on, možda ipak da, to je dobro za mene. On jednostavno po programu, ako imamo krive programe i slijedimo svoj um, naš um reći da, ovo želim, ovo, ja sam takav, ja ovo volim. Tako mi određujemo svoj identitet prema onome što mi odgovara, što mi ne odgovara. Meni odgovara 2 litre vina. Tebi ne odgovara, to si ti. Tebi odgovara sok. Ali nije, ni tebi ne odgovara vino, čovječe. Tvom tijelu ne odgovara, uništi ti jetru, uništi ti mozak, sve živo, ne? Kako možeš onda reći ja sam ovakav, ti si onakav? Mi po tim navikama idemo sebe identificirati. A navike se mogu promijeniti. I šta kad se jednom skineš alkohola, što ćeš onda reći ko si ti? Jer, što je ono što si bio, što si tvrdio da si bio nekad? Gdje je sad to? O, to je bilo nekad, sad sam druga osoba. Druga osoba? Ne, ista si osoba. Ista osoba. Šta je onda drugčije? Program. Navika. Kao isti televizor, drugi program. Jel' tako? Na istoj kuti može biti horror film, dosadne vijesti neke ili tako ono. I može biti zanimljiv neki program o duhovnosti, recimo, neki glazbeni ili komični skeč koji može kompletno promijeniti atmosferu u kući. Možemo gledati nešto užasno i svi su uznemireni, možemo gledati nešto smiješno i svi su zadovoljni. Tako isto sa istim umom, istom inteligencijom, istom osobom koja stoji iza svega toga. Mi možemo biti sretni, možemo biti užasno nesretni.
Sve ovisi, ako prepoznamo da imamo navike koje su loše za nas, za naše tijelo i za našu dušu i za naš um, mi možemo odlučiti se oduprijeti tim navikama i promijeniti. Ali navika sama po sebi se ne mijenja. To je ta poanta. Program ostaje isti. Jednom kad se programira, on nema tendenciju da se mijenja. Čak i ako imamo loše iskustva, program ostaje, a što ćeš, ja sam takav. Ja? Ne možemo izbjeći. Da li onda osoba koja je namjerno tamo su i nema to znanje, da li ima slobodnu volju? Osoba koja je u tamasu, dominantnu, i koja, šta si rekao? I nema znanja o tome. Nema znanja o tome. Isto riječena je sa osjećajima, sa umom. Da, da. Da. Da, da, onda, da, što manje znanja, to je manje slobodne volje. Drugim riječima, ljudi koji nemaju znanja o ovome, nemaju slobodnu volju. Oni djeluju isključivo prema programima. Oni sebe identificiraju s programima, ispunjavaju naredbe programa, bez obzira, bez inteligencije, bez obzira na to da li su dobri ili loši. Oni ne znaju što je dobro i loše. I stoga, pošto ne znamo što je dobro i loše, mi zaključujemo da je dobro ono što se osjeća dobro, da je loše ono što se osjeća loše. To je to. Nema slobodne volje, to je prava zombifikacija. Nedostatak znanja čini odnos zombije. Zapravo, vede neće reći zombijima, vede kažu životinjima. Da, to se može gledati jako subjektivno. Slobodna volja postoji, samo predvidjet za to je znanje. Da, oni ne djeluju slobodno, imaju slobodnu volju, ali ne koriste. Kao što recimo možeš imati milijone na računu, ali ako ne znaš da ih da, imaš, ti su uvjetovani određeni navikama koji puku. Tako, da. Manje... Nisu uvjetovani navikama, vidiš. Navike ne uvjetuju dušu ako duša zna da postoje navike. Znanje je to koje je najvažnije. Znaš, uvjetovani smo neznanjem. Što je ta... Neznanje stvara jednu vrstu navike, znanje stvara drugu vrstu navike. Ako ne znaš da ti karijes i šećer da ti nagriza i da će ti pojesti cijela usta, onda nećeš prati zube. Ako znaš, čak i ako se ne sviđa prati zube, ti ćeš ih prati. Čak i ako ne želiš, da ko uživa u pranju zubu? Još ono prije spavanja, ono naslonimo se. I onda, evo. I još posle jela, umjesto da se lijepo izvalimo na kauč, bi trebali ići koncem očistiti. A kome se to? Nikome se to ne da. I sad, inteligencija, ako je inteligencija dovoljno jaka, onda ćete reći, ne, to je za moje dobro, ne želim imati trule zube. I plaćati tisuće i tisuće kasnije na popravak. Ne želim imati tako. Predvidi tu sudbinu, predvidi te reakcije i kaže, ne, ne želim imati te reakcije. To je inteligencija koja može predvidjeti unaprijed i uskratiti umu i osjetilima kemijsko zadovoljstvo, kemijsko olakšanje. Uskratiti to. I tako se navike mijenjaju. Navika kaže popi kavu, a ja kažem, aha, kava, neću. I onda iznutra ono, ali mi kažemo neću i preusmjerimo um na nešto drugo. Nakon nekog vremena, nakon više tjedana, jel, ili kažem već 40 dana, odjednom se probudimo ujutro, dođemo do ručka i svi skužimo, nisam popio kavu. Nije me zapravo um uopće tjerao da pijem kavu. Zaboravio sam na kavu, jer 40 dana već ne pijem i um je zaboravio na nju. Eto, navika promijenja, ti si sad praktički druga osoba. Jednom programiran, um slijedi navike bez napora. Uvijek ide linijom manjeg otpora, radi ono što je lakše. Um radi uvijek ono što je lakše. Ono što je teže, to znači mijenjanje navika. Osnovni program uma je stvaranje i skladištenje misli i emocija na osnovu sustava vjerovanja koje promatrač ima o sebi. Misli i emocije stvaraju se prema informacijama iz prošlosti, ne sadašnjosti, odnosno prema zakonu karme, akcije i reakcije. Misli i emocije koje nam um stvara sada posljedice su našeg djelovanja iz prošlosti. Zato ćemo danas biti više uplašena osoba ako smo bili istraumatizirani prije. Ono kako danas gledamo na svijet je posljedica našeg programiranja od prije. Ne ovoga što smo mi sada. Ovo što smo mi sada je rezultat svega onoga do sada. Znači rezultat naše prošlosti. Vrijeme uvijek igra posredničku ulogu u stvaranju svih reakcija. Znači mora biti akcija, pa onda reakcija. U međuvremenu je vrijeme. Vrijeme radi tu posredničku ulogu. Pa tako i reakcije umne prirode. One isto imaju za ostatak, znači delay. One misli i emocije koje stvaramo sada na automatski, spontani način, rezultati su naših aktivnosti iz prošlosti i njih ne možemo izbjeći. Naprimjer, neko baci zmiju u gumenu ili pravo ili svejedno. I mi sad ne možemo pomoći, a da nemamo tu reakciju. Ja.
A tu reakciju smo izvježbali od prije. Ja. I sad, ako želimo imati u budućnosti drugčiju reakciju, onda kaže, ajme baci sad tu zmiju još 10 puta pred mene. Mislim, ko to želi? Onaj ko se boji zmije će upravo to izbjegavati. To je taj program izbjegavanja opće situacije gdje bi zmija mogla doći. A on se malo prošeta tamo salom po nasipu, može. A on malo sići dolje bliže rijeci, e, ne može. Zašto? O, ne znam, meni je tamo neugodno da mi nešto ne skoči. Da! Ja? A to nije tad programirano. Jer se tad ništa ne događa. Kako može osoba imati takve osjećaje? To je od prije. Znači, mi smo sada proizvod nas od prije i kako ćemo biti u budućnosti? Ovisi o tome kako sad reagiramo na ono što nam je servirano. Ja? Ono što sad vidimo oko sebe. Kako na to reagiraš? I da li reagiraš na to svjesno? Ja. Ako reagiramo nesvjesno, ne mijenjamo navike, nesvjesna reakcija, nesvjesno ponašanje produbljuje postojeće navike. Ukoliko su nam misli i emocije neugodne, imamo otpor prema njima. To je znak kako nismo promijenili stari identitet. To znači da smo karakterno nezreli. Naprimjer, neko ko se žali da je uznemiren, depresivan, ovo, ono, hoćeš reći da nemaš kontrolu nad svojim, kaži sebi, aj, sad se osjećam dobro. Naredi sebi da ćeš se cijelu večer sada, do spavanja, osjećati super. Odluči to, čemu je problem, jel? Što nas spriječava da budemo čisti? Ništa, samo naša odluka. Da operem veš, da se otuširam. Ništa, svi su uvjeti tu. Onda, stoga, koja je prepreka da budemo čisti umu, da budemo uvijek dobro raspoloženi, da budemo entuzijastični, da budemo inspirirani, da budemo vedri, pozitivni. Što nas sprečava? Ništa, samo naša vlastita odluka. Ne? Ne znam, tako je, ako ne znaš da imaš kontrolu nad sobom, jer masu ljudi ne zna, misli, ona emocija koja ti dođe, to je kad dođe vjetar, imaš ti sad tu, a, vidi vjetar, znaš, ono, ljudi neće reći, a, vjetar, kao propustilo mi je da ga zaustavim, joj, vidi, zapuhao, nisam se sjetio ga zaustaviti, ne možeš ti zaustaviti vjetar, tako ljudi isto misle da se um ne može zaustaviti, on jednostavno donosi misli, što ja znam, što koja će mi biti, sljedeća misao. Ako ne znaš da postoji kontrola, da mi imamo, da smo superiorni energiji uma, onda upravo to neznanje, nedostatak kontrole i osoba zapravo nema stvarno, ne pokazuje slobodnu volju, već djeluje kompletno baš kao životinja, kao materija, ponaša se kao robot. Znači osoba koja nema pod kontrolom svoj um, nije karakterno zrela. Tako kad idemo birati partnere i prijatelje, moramo to vidjeti koliko je pod kontrolom osoba ima svoj um u kriznim situacijama. Onda dalje definicija. Um nije duhovni element i stoga je na nižem nivou od promatrača, odnosno duše. To smo već rekli. Ukoliko duša slijedi programe uma, iskustvo te duše biti će bolno i puno patnje. Znači, kad slijedimo svoj um, kao, jeste vidjeli psa kako njega um voza? Psi, kako ih vozaju umovi? Još mačke su donekle cool, onda se ne daju baš toliko. Ali psi... Čovjek, imate psa i onda on sad može biti miran, ali čim je na vrijeme... On odmah skače, on ne može reći ima baš mu brige. Ne može, to je jedno onaj stari, umoran pas koji je već 100 puću ovu... Ne 100, nego 100.000 puta, ono, on zna. Ne, ali psi nemaju to kontrolu, mislim, nijedna životinja nema kontrolu na sve. Zato životinje možemo prevariti. Mi zato ih i varamo cijelo vrijeme. Deđi. Čak i majmoni, jel? Jedni od inteligentnijih. Ste gledali, ono, to divno stvorenje, ono tako nešto, ili bogovi su pavni na tijeme. Stari onaj filmovi napola dokumentarca kad bi u pustinji nema vode i sad oni bušman da bi našao vodu on uhvati majmuna. Majmuni imaju svoje tajne izvore vode. I onda da bi ga uhvatio on stavio u jednu rupu od debla, stavio sjemenke koje majmun jako voli, ali stavio u takvu rupu da majmun može ugurati ruku i onda zgrabi sjemenke, ali više ne može izvući van dok ne pusti sjemenke. Sad bušman zna da majmun neće pustiti sjemenke. Čak i dok mu ovaj prilazi,
Ovaj mu prvila se skroz kuh, baš se gleda, vidi se na televiziji i majmun vrišti, vrišti, kao da ga je stvarno zavezao, ali neće, ne može pustiti sjemenke. E ovaj dođe i zaveže, majmun i dalje drži. I valjda da ga ne klepne po glavi, znači majmun neće pustiti sjemenke. Predvidivo, predvidivo. I šta onda napravi? Veže ga i sjedi kraj njega i čeka. Do kad? Dok ne ožedni majmun do kraja. I onda kad je već ludač veđa, ovaj ga pusti. E sad majmuni ti imaju poseban sistem. Ne daju nikom da ih iko prati. Ako ih pratiš, onda neće ići prema vodi, jer ljubavno čuvaju. Ipak je to pustinja. E, Bošman zna da sad u ovom slušaju majmun zbog žeđi neće se obraćati. Ovo je iza njega fino, ide majmun po pustinji, šeta, tamo zna već gdje vode, ovo je za njim totalno cool, la. I tako životinje možemo nasamariti, što bi rekli Bosanci. Kao god hoćemo. I onda osoba, ljudsko biće koja nema kontrolu nad svojim umom i koji stalno osjetila, stalno uživanje neko, stalno nadražaj, podražaj, a nju isto tako, prvo i osnovno, lako ju je predvidjeti, zato što su to programi, kompletno je lako predvidjeti. Ja po ujutru upalim moje računalo, ja znam što mogu očekivati. Dvije ili tri situacije, ništa drugo. Ili se neće upaliti, ili će biti ono crni sa bijelim slovima, nešto nije u redu, nema hard drive ili ritma memorija, nešto će biti, ili će se podići operativni sustav. Ne očekujem na svom PC-u da će biti od Macintosha, od Apple-a, da će odjednom operativni sistem od Macintosha izaći vam. To ne može biti unutra, nije to taj program, nije instaliran unutra i ne podržava to. Tako, ljudi koji ne mogu kontrolirati svoj um, njih je lako manipulirati. Zapravo, oni su manipulativni. Oni dopuštaju da se s njima manipulira. Manipulacija je isto oblik podražaja. Kao što pjeva Annie Lennox. Neki žele zlostavljati, a neki žele biti zlostavljeni. Neki žele iskorištavati, neki žele biti iskorišteni. To je činjenica. Ne? Ti programi nas čine, zato postoje žrtve i nasilnice. Žrtva je program, to nije osoba. To je program, to je um, to nema veze sa dušom, to nema veze sa promatračem. Nasilnik isto tako. To nije ta osoba, to je samo program i program se može promijeniti. Um se oblikuje prema percepciji promatrača, odnosno duše. Um ima isto svoju formu. Ukoliko duša percipira sebe kroz ograničeno materijalno tijelo i prolazne misli, znači ja sam tijelo i um, ja sam muškarac, ja imam svoj, ja sam ovakav i takav karakterno, forma takvog uma će također biti promjenjiva i nestabilna. Znači um može imati stabilnu formu, iako je on stalno promjenjiv, ali može imati stabilnu formu. Promjenjivo, ali stabilno. Ukoliko promatrač zna da je duša, da je ja sam vječna duhovna duša, ja nikad ne umiram, moj um je samo privremeni alat koji koristim i moje tijelo isto tako. Onda um bude stabilan, onda ga je moguće održati. Ako mi vjerujemo da smo tijelo, onda je um jako nestabilan i jako ga je lako srušiti sa svojih temelja, jako je lako manipuliraš, što smo rekli, s takvim umom. I ne samo da drugi stavno manipuliraju, nego miris kave, miris čevapa, ja? I gotovo, mi smo izmanipulirani. I to je ono isto, ne možemo vjerovati osobi koja nema stabilan um, zar ne? Ne idemo tražiti poslovne partnere i dobre prijatelje u Vrapče, u bolnicu Vrapče, zar ne? Jel znamo šta će tamo biti? Da, sad je super s tobom, a već sutra će te htjeti ubiti ili te neće prepoznati, šta znam. Ne možemo takvu nestabilnu atmosferu imati. Posebno zato što nam u životu trebaju baš stabilne veze za cijeli život. Tako da, ovo su neke stvari koje ako znamo, možemo primijetiti kod sebe i kod drugih ljudi i onda reći ne hvala. Forma uma sadrži misli i emocije. Drugim riječima, ukoliko su misli i emocije nestabilne i negativne, to nam govori dvije stvari. Prvo, znači ovo govorimo u slučaju da su nam emocije i misli negativne. To nam govori dvije stvari o nama. Prvo, naš vlastiti identitet je ograničen na materijalno tijelo. Drugim riječima, mislimo da smo ovo tijelo. Samo osoba koja misli da je ovo tijelo, može imati negativne emocije. Ja? I drugo, naš vlastiti identitet nalazi se u krizi. Naš sustav vjerovanja se ruši. Znači, kod ove dvije situacije, ovo su
dva aksioma, ako je osoba nesretna, evo ga, samo traži po ovome. Znači, osoba sigurno vjeruje da je materijalno tijelo, jer nema šanse da ima negativne emocije. I drugo, ne samo da vjeruje da je tijelo, nego čak i to vjerovanje u tijelo je dolazi isto tako, je došlo u pitanje, osoba više ni u sebe ne vjeruje. Zašto se inače materialisti ubiju? Zato što ne vjeruju više uopće ni u tijelo, ni u um, ništa. Ne znaju da su duša, a prestali su stabilno vjerovati i u svoje tijelo. I onda život nema smisla. Kako nema smisla? Vidi, tu sam, ima smisla. Je, ali ako je identitet u krizi, onda nema smisla. I na osnovu toga koliko je u krizi i koliko duboko vjerujemo da smo materijalno tijelo, na osnovu toga ćemo imati toliko intenzivne i nestabilne emocije. Negativne emocije. Onda imamo funkcija. Kada um počiva na nestabilnom identitetu, znači ja sam ovo tijelo, tijelo se mijenja, znači to je nestabilno, preuzima formu instinktivnog preživljavanja. Drugim rječima, postajemo kao životinja, to je ono što smo prije govorili. Odnosno, borbe za život. Međutim, to je samo vanjska krinka koju um projicira kako bi nesmetano izvršio samouništenje, odnosno promjenu tijela. Kada um vjeruje da je tijelo, on ide protiv tijela, želi uništiti tijelo. To je zanimljivo, ugrađeno. Zašto? Životinje to ne rade. Životinje vjeruju da su tijela i one njima je super. Ljudski oblik života nije namijenjen samo životarenju, samo jedenju, spavanju, razmnožavanju, samozaštiti i tako dalje. Nije namijenjen uživanju i patnji u ovom materijalnom svijetu. Nije namijenjen tome. Namijenjen je duhovne samospoznaje. Zato ovdje ne mogu psi stajati zainteresirano i mačke slušati ovo čemu se priča, njih samo zanima varenje hrane koja je već unutra i jedanje hrane koja nije unutra. Ne? I to je sve. Oni su zainteresirani za četiri osnovna životinska principa. Jedan je spavanje, razmnožavanje i samozaštita. Ne? I onda kada mi sebe uforamo, ja sam ovo tijelo, ovaj život je jedino što imam i stoga treba ga živjeti tako, um će ići na to da uništi tijelo prije. Zašto? Krivo ga koristimo. Ali kako um to zna? Ne zna, um je mrtav, to je program od Boga. Za ljude. Zato materijalisti su uvijek autodestruktivni. Uvijek. Uvijek u svom razumijevanju, ponašanju. Um posjeduje podsvjesne programe samouništenja koji su dio podsvjesnog uma, a služe kako bi se nezadovoljnom umu pružilo drugčije tijelo. Znači, materijalista neće biti zadovoljan i zbog toga nezadovoljstva će htjeti što prije skratiti sebi život. Vrlo, jako jednostavno, kao baš pravi ono kompjuterski program. Kad ne živimo ispravno, ne želimo živjeti. Čak i ako imamo elan za životom, bogataši, jel, materialisti, oni da uživaju. Ali uživaju na način koji im ne produljuje život, već skraćuje. Tako da je to, ne možemo biti materialista i biti sretan, nikako. Ili ne možemo biti u neznanju i biti sretan. Mi ne možemo biti nesretni bez da nam um uništi tijelo, to je to. Čim smo nesretni, um odmah, to znači da je um već krenuo u autodestrukciju i da to trebamo zaustaviti. Onda nekoliko kratkih definicija i funkcija. Definicija, misli su pasivni oblik energije. Kao u kinu, statično. Stoji i mi samo gledamo u to. To je pasivno, mi gledamo samo u to. To je van nas i to je tamo negdje. Poput slike na platnu koju gledamo samo izvana. Dok su emocije aktivni oblik energije, koji se aktivira pomoću misli. Znači, misli aktiviraju emocije. Emocije su drugi aktivni oblik energije. Što to znači aktivan, dinamičan? To znači da se manifestiraju u krvi kao kemikalija. Emocije, znači misli uzbude kemikalije u krvi i onda ta krv i kemikalija kola cijelim našim tijelom i mi razmišljamo na osnovu tih kemikalija, doživljavamo ovaj svijet. To je dinamična energija, energija u pokretu. Energy in motion, e-motion. E uvijek znak za energiju. Emotion, znači pokret, znači energija u pokretu, emotion. Funkcija, svaka misao aktivira odgovarajuću emociju čija se veza vremenom programirala. Svaka misao, zato smo rekli kava, odmah, sladoled, odmah, ista misao, isti osjećaj, uvijek isto, dok se ne promijeni. Znači, kad god, ne nastaje misao zbog emocije, nego emocija zbog misli. Ali kad to ne primijetimo, kad samo mislimo zašto se ovako osjećam, kad ne možemo skužiti zašto se ovako osjećamo, to znači da je podsvjesna misao uzrokovala tu emociju.
Emocije su, aktivna emocija nosi sa sobom informaciju iz misli i šalje je osjetilima u tijelo. Joj, ja bih baš sad pojeo sladoled. I onda, to se izluči u tijelo i onda moji unutarnji organi počinju tražiti to. Iako oni ne traže to, ne žele oni to. Ja? Sladoled nije zdrav, jel? Baš. Ali oni traže. Zašto traže? Dobili su tu informaciju, taj podražaj, iz misli, kroz emocije. Ja? I kad ne znamo sve ovo, mi smo jednostavno robovi tih svih promjena unutra, informacija, nagona, podražaja i tako dalje. E sad, jedna definicija, isto tako izvor. Tjelesna osjetila programirana su zakonom Boga. To da znamo odakle sve ovo dolazi. Ko je ovo sve napravio da ovako? Bog. Duša nema moć neovisno mijenjati te zakone, nego se samo možemo prilagoditi. No? Jer bi u protivnom zakoni Boga bili relativni i pristrani, a onda Bog ne bi bio apsolutno superioran. Stoga duša mora upoznati i slijediti zadane zakone. Znanje o zakonima Boga pomaže duši ovladati umom i učiniti ga svojim alatom, a ne gospodarom. Poznavajući prirodu i zakone uma, duša postaje sposobna koristiti ga po svojoj volji. Tek onda duša ima svoju volju, slobodnu volju. Inače nisam slobodan ako meni um kaže moram sad to. Sluga svoga uma. Jer moj um kaže to ti treba. To je nešto super. S tim si bolje. S tim ti je bolje. Bez toga ti je lošije. Iz toga isplati se napraviti toliko žrtvu. Imamo funkciju. Prema suptilnim zakonima koji definiraju element uma, um je namijenjen skretanju promatračeve pažnje sa duhovnog sadržaja na materijalni. Čisto da znamo zašto ga je Bog stvorio. Da bi nam skrenuo pažnju sa duhovnog na materijalni, ne obrnuto. Znači, njegova je tendencija da se bavi materijom. I kad pogledamo, kad izađemo vani, osim ako nismo zaljubljeni ili zaneseni u neke misli, mi non stop gledamo svukuda naokolo. Jel? Jedino kad smo zaneseni u neke misli, onda gledamo samo ispred sebe i ne vidimo ništa, možemo ići ono kilometrima, ne sjećamo se uopće kuda smo prošli. Ne? Ali inače, ali to je znači unutarnja kontemplacija. Ako nema unutarnje kontemplacije, vanjska je tu non stop. On non stop gleda u naokolo, kuša ukuse, semplove, frekvencije, non stop fokusira se na materiju. I ako nije na vani, onda razmišljamo šta je bilo prije, šta će biti sutra, šta je moglo biti, šta bi trebalo biti. Cijelo vrijeme razmišljamo o materiji. Tako da drži dušu u tom materijalnom okruženju, natopljena materija. Um skladišti impresije koje dolaze iz osjetila i stvara vizije koje onda duša promatra. Um je za nas kao kino. Samo što to nije 3D, nego 5D. 4D bi bilo da osjetimo isto na koži, a 5D je da osjetimo i u krvi. Tako um, kad nam da neku sliku, mi isto osjetimo baš ono unutra, nas prestraši. Tako da, ono mi je zabava, da tako kažemo, kao u avionu. Dobro večer, poštovani putnici, ovaj non-stop let iz Zagreba za New Delhi. Očekujte 22 sata kontinuiranog putovanja. A zatvorite oči i spavajte. To baš neće funkcionirati. Daj me zabavi nekako fleši tamo, ono skači i daj mi... I onda se sjetili, naravno, najbolje stavi televiziju i fino gledaš film. Tako, dobar dan, poštovana dušo, ovo je tvoje 1,548 trilijuntno rođenje. Sada pa do kraja ovog života zabavljat ćete tvoj um! Cijelo vrijeme samo da zaboravimo kosmo, jer kad bi se sjetili kosmo, mi bi rekli stop, gasi to. Kao što je nekad, ja se sjećam, moj djed je bio pokojni, djed je bio tradicionalista, jel? Farmer i tako. I onda bi mi, dok je još bio živ, klinci onda upale televiziju. A oni tada nisu voljeli televiziju, samo bi voljeli možda vijesti poslušati što se događa u državi. I to je sve, njih filmovi i gluposti emisije nisu zanimali. Ne? I onda bi mi nekad znali tu televiziju, onda bi neke gluposti bile po televiziji, mi bi svi se kreveljili, onda bi on ušao unutra u sutu buku i onda bi dosta bi bilo, on bi ugasio to, ne bi on mogu podnijeti sve to.
Previše on dođe sa polja, sa životinjama radi, on uđe totalna ludnica koja nema veze sa njegovim svijetom. Ja, to što se to može vidjeti, da, veš, kako je to njemu totalno drugče. Rekao, ovo je za izludit, ludnica, bješte van si. Vani se igrajte, djeco, imao je pravo, ne, o, super je bio djede. Um je poput oka koje vidi iz svoje perspektive i čija je funkcija interpretacija informacija koja dolazi iza svjetova. Kad mi nešto vidimo, vidi, zanimljivo ovo, to govori um, to ne govorimo mi. Mi samo zaboravljamo da to govori um. On interpretira što me ova sad tamo gleda, što ona sad hoće od mene? Kako, što ona sad misla sam? Ja, ko to govori? Ona govori duša. Duša nema takvu spiku u glavi, ne? To govori um, programiran. I on izgleda kao da je živ, ali moramo zapamiti da on nije živ kada um iznutra govori, baš bi bilo... To je, ništa od toga nismo mi. To je samo nagovaranje, prodavanje priče, prodavanje magle. Svaki um interpretira osjetilne informacije na drugčiji način. Ne postoje dva ista uma. Zašto? Jer je svaka duša različita, ne um. Ali funkcija svakog uma je jedna, a to je da odvuče pažnju duhovnoj duši na prolazne forme materijalnog svijeta. One poput jeke odzvanjaju našim tijelom i stvaraju bujice kemijskih reakcija i podražaja. Uronjena u tu dimenziju prolaznih vizija i promjenjivih tjelesnih podražaja, duša sve jače i dublje osjeća odvojenost od svog pravog izvora, odnosno od duhovnog izvora, od Boga. Kada se duša zasiti tih promjenjivih stanja, svijesti, odlučuje se za promjenu, čiji je prvi korak uspostavljanje nadzora nad podsvjesnim umom. To je ono što nas goni naokolo. Podsvjesni um, nesvjesni um. Podsvjesni um je dio uma kojeg duša nije svjesna. U njemu se nalaze programi koji potajno upravljaju svjesnim svojstvima uma, kao što su misli, emocije i želje. Ti programi su naslijeđeni iz prošlog života i imaju dublju impresiju zapisa, ono što smo rekli nokat, jel? A time i jače emotivno lučenje koje izazivaju ti programi. Ako za nešto nismo jako vezani, nemamo neku memoriju toga jaku, neće nam ni emocija za tim biti jaka. Ne možemo biti zaljubljeni u osobu koju se ne sjećamo lica. Baš smo zaljubljeni zato što nam je njeno lice stalno pred nama. Impresija je jako duboka i emocije su jako duboke. Zašto se danas ljudi, unatoč površnosti, doživljavanja svijeta, kako se uopće mogu zaljubiti? Kako se ljudi uopće vežu? Kako to da mogu reći, ali ja njega volim? Seks. Da nema seksa, ne bi nikad takvih ljubavi bilo, jer seks daje duboku impresiju. Jako veliko uživanje ispred te osobe, prirodno ga vezuje tu osobu za jako veliko uživanje. I ako želiš znati koliko te stvarna osoba čini sretnim u vezi, nemoj s njom imati seks. Jedna ćeš vidjeti što ti ostaje. Ne? Podsvjesni um programira se teže, pa se stoga osnova programa odvija u djetinjstvu kada ne postoji otpor programiranju. To se zove stanje hipnoze, dječja hipnoza. Od začeća do otprilike 8-9. godine. Nakon djetinjstva programe je moguće promijeniti jedino uz vodstvo naprednije osobe, kroz duhovnu praksu. Kao što sam dobro napisao, kroz duhovnu praksu, nikako drugačije. Materijalno, bilo kakvim materijalnim tehnikama, ništa materijalno nije moguće promijeniti. Materijalnim tehnikama to je kao doljevanje ulja na vatru, samo se još više stvari produbljuje. Mora biti suprotno, a to je, znači, diametralno suprotna tehnika, materijalno je spiritualno. Materijalne tehnike uvijek idu na simptome. Imam ljutnju, ne želim imati ljutnju, ali koji je uzrok ljutnje? Duhovna tehnika ide u dubinu. Tako da... Da nemamo iluziju o tome da će nam materijalne tehnike, da će nam bolji partner, više novaca i slične stvari, promjena, možda mjesta boravka, da će nam poboljšati, da ćemo se mi bolje osjećati. I ovo je ova Hrvatska tako dosadno, tako glupo, ovdje uvijek sam depresivan. Pariz, Amsterdam, Španjolska, ne, Portugal, Amerika. I onda zamišljamo sebe tamo, sretni svi, vozimo se u ovom. To je iluzija.
To je ta ideja kad nas um uvjerava, drugčiji podražaj mi treba, ovaj podražaj nije dovoljno dobar. Ja sam čovjek koji ovisi o podražajima. Kad imam dobru ekipu oko sebe, dobru cugu, kad imamo dobru glazbu i to, onda sam ja super. Kao što za neke ljudi kaže, on kad se napije, on je super. On kad je pod heroinom, on ti je super onda. Što mu koristi toga čovječe? I ja sam super kad me naklikaš nekog LSD-a. Samo što se onda ne sjećam sebe, valjda sam bio super. Ne znam, dobro, evo ja bi tu stao. Znači, ovo je prvi dio. Drugi dio će biti o podsvjesnom umu. Znači, govorit ćemo o razlike između svjesnog i podsvjesnog. Ali ćemo više govoriti o podsvjesnom umu, kako se on može, kako u njega ući i kako mijenjati navike podsvjesnog uma. Dobro, hvala na pažnji. Ima neko pitanje? Znači ovoga? Jedno pitanje. Šta uvjetuje ono osobu? Ja sam imao da su to nekakve navike. Šta uvjetuje osobu? Šta osoba uvjetuje da recimo postupa na određeni način? Šta uvjetuje ponašanje određene osobe? Pa podsvjesni programi. Da, podsvjesni programi. I o tome ćemo govoriti baš idući put, baš o tome kako oni utječu na nas, na taj način nismo ni svjesni toga, znaš, kao što vino utječe na pijanca bez da je on stvarno svjestan svake molekule alkohola i kako utječe na njegov um, on sam se prepusti tome, znaš, i onda ga voza lijevo desno. Tako isto i naši podsvjesni programi su kao, baš kao droga i stisnu se, na primjer imaš strah od javnog nastupa. Ali nisi svjestan tog straha. Znači, da jesi, mogao bi ga kontrolirati. Neka dođeš odjednom pred ljude, znači sad moraš nešto reći, pjuh, kemija sam okrene. I ti nemaš kontrolu na tom kemiju. I čak možeš reći, evo opet moja trema, ali to ne spriječava tremu. Znači, čak biti svjestan u tom momentu, da je, znam, ovo je samo moj program, ovo je samo trema. Olakšava malo stvari, znaš, ali ne olakšava, stvarno, mislim, kemija i dalje tu, ne? Osjećaj je i dalje tu. Nego na tome treba svjesno raditi. I zato neki ljudi mogu se pojaviti na bini puno puta i svaki put imaju tremu. Svaki put. Znači, to treba svjesno raditi. Problem je kod podsvjesnih programa što se oni, ovo prepada idućem predavanju, podsvjesne navike programi se mijenjaju uz patnju. Nema promjene bez patnje. I zato ljudi nikad se neće odlučiti sami to napraviti, jer to je, znači, uzrokovanje samom sebi patnje. A čekaj, ako već uzrokujem sebi patnju, što ako radim krivo? Kao što neki ljudi idu na dijete, i onda uzrokuju sebi patnju, ali rade lošu dijetu, onda još više ne dobiju rezultat ili još više pate. Znači, ne bi trebali to raditi. Znači, promjena podsvjesnih programa je isključivo uz vodstvo. Mi možemo krenuti sami, ali to će uvijek završiti u zidu. Uvijek. Jer podsvjesno znači da ti toga nisi svjesno. Stoga što ćeš ići mijenjati? Ja znam što treba mijenjati. Čekaj. Znaš što ti je u podsvjesti? Ako znaš što ti je u podsvjesti, onda više nemaš nikakvih problema. Osoba koja zna koji je njegov problem, više ne mora rješavati taj problem. Samo znanje da koji problem ima stvarno, rješava problem. To znači kada nešto čega nismo svjesni, postanemo toga stvarno svjesni, to više nije podsvjesno. Nego je svjesno. A samo iz podsvijesti nam stvaraju probleme, naše navike, ali kad je na svjesnom nivou, onda ne stvaraju probleme. Čak ni bolesti, ni ništa ne dolaze, koje bi inače dolazilo od podsvjesnih programa. Tako. Zašto pardon, taj podsvjesni dio uma se zove lažni ego. To je ono što nas uvjetuje. A on je takav. Ja sam Hrvat. Tad je podsvjesna uvjerenja nam daju te osjećaje, taj identitet ne krivi. Recimo, neki ljudi svjesno znaju da nešto nije dobro pa i dalje rade. Ne, neki ljudi svjesno znaju da nešto nije dobro pa i dalje rade. Samo znaju dio toga, ne znaju sve. Kad bi znali sve, nema šanse da bi mogli to raditi. Ima neko pitanje? Mislite dio neke veće cjeline? Molim? Dio čega znaju? Da, znaju samo dio problema, ne znaju, kao što će svaki pušač reći, ma ja znam da pušenje šteti. Kako onda ne prestaneš? To znači da ne znaš stvarno. To znači da ne znaš stvarno. Nisi svjestan toga do kraja. I zato možeš
tako nešto raditi. Unatoč što znam, ipak to radim. Unatoč što znam da nešto nije dobro za mene, ipak to radim. Ne znaš dovoljno. Pravo osviješteno znanje regulira naše ponašanje. Ne možeš napraviti nešto ako znaš da je krivo. Ne možeš, ako znaš stvarno koje posljedice daje. Danas svaka majka zna da ono što kupi u trgovini za svoje dijete da nije baš najzdravije. Ali ne zna koliko i ne želi znati. Jer kad bi znala, ne bi više mogla kupiti u trgovini, ali gdje će onda kupovati? Ili bolje da ne znam, tako da nemam tu krivnju da svjesno svom djetetu dajem toksin. U obliku mlijeka i tako da. Reci. Sam pred krajem jednom djelom si rekao da svaka duša različita, svaki nije isti. Da, umovi su isti kao automobili od istih materijala, iste svojstva imaju, isto, znaš. To nije da Mercedes može letjeti ili levitirati, a da Fiča ne može zato što je to druga vrsta stroja. Ne, auto je auto, znaš, tako isto i um. Predvidivi su, to hoću reći, znaš, predvidivi su, kao što životinje možeš prevariti, kontrolirati na isti način, znaš, kako se psa odgaja, kako se odgaja drukčije nego mačku, drukčije nego bika, drukčije nego itd. Znaš, svaka duša obraća? Svaka je duša individualna i različita, zbog unikatnosti Boga. Bog je savršeno unikatan i sve što On proizvede je savršeno unikatno. Tako, Bog je individua, personalno, i stoga smo svako od nas je individualan i personalan, kao i On, ali to znači baš ne kao i On, jel razumiješ? To je ta planta, ne? Toliko unikatni da nema dvije različite duše. Zašto? Jer je Bog takav. Ali sa istim mogućnostima i kvalitetom. Molim? Ali sa istim mogućnostima. Iste potencijalnosti kvalitete, ali baš i to je isto Bog. On je unikatan, mi smo unikatni. To je ta planta. On ima slobodnu volju, mi imamo slobodnu. On je nepredvidiv i mi smo. Kako? Drukčije nego on, drukčije nego ti, drukčije nego ti. To je to što je unikatno, ne? Molim. A to reci. Da smo mi on? Kako? Da smo mi on, da smo mi Bog. Koje pitanje konkretno? Što bi bilo kad bi mi bilo... Da bi bio tome da smo mi Bog, da je Bog u nama. Svakom. Bog je u nama, da. Bog je u nama, ali to je različito. Spoznati Boga u sebi. Da, spoznati Boga u sebi. Da. Bog je unutar nas. Ali mi nismo Bog. To su dvije različite stvari. Imat Boga u sebi, ja imam srce unutar tijela, ali ja nisam srce. Ne? Na taj sličan način imam Boga. Bog je unutra, On je svuda. Ali mi nismo Bog, mi smo dijelići Boga, mi smo čestica Boga. Vede opisuju, duša je vječno odvojeni dio Boga. Odvojeni od Boga. Nestopljeni. Odvojeni. Jer samo između dvije odvojene osobe može biti odnos, kao što je ljubav, na primjer. Kad bi mi bili jedno sa Bogom, ne bi bilo razmjene, ne bi bilo odnosa. Iz toga ne bi bilo ljubav. Tako da jedini način da duša ima odnos sa Bogom je da je jasno odvojena osoba. I to Bog radi, znači duše iz njega izviru kao vječno odvojeni djelići, njegovi djelići, ali odvojeni od njega. Tako da bi imali oni svoj život, svoju individualnost, svoju osobnost, da bi mogli na slobodan način i na svoj način s njim razmjenjivati ljubav. Tako neke duše se odluče odvojiti od Boga, neke duše odluče biti stalno sa Bogom. Mi smo se odvojili od Boga. I tako pokazali da smo slobodni i različiti od Boga. Je li to ono što se pitala? Postoje dvije vrste filozofije u vjeri. Pa ne znam baš. Što si htjela pitati? Kao Bog i sve, on nije personalno, misliš da je sve? Nego ja sam spoznala Boga u sebi. Dobro. Spoznala da sam ja Bog, da ja odlučim. Da si ti Bog? Da. A zašto onda moraš umriti? Zašto se svaka želja ne ispunjava? Zašto nisi svjesna svakog dijela kreacije u svakom momentu? Zašto moraš ići na spavanje kad ti tijelo kaže? Zašto moraš ići na WC? To znači nemaš kontrolu nad svojim tijelom. Nemaš kontrolu nadamno, nemaš kontrolu ni na kakav si ti onda Bog. Bog je sve prožimajući, sve mogućan, sve privlačan, sve znajući, sve prisutan. Ne možeš reći za sebe da si to ti. Ti imaš dijelić toga unutar sebe, zato je osjećaj poznat, ali ti nisi sve mogući Bog. Inače bi bilo prišlo na svakom mjestu, ne samo tu. Da, dobro, može se to i tako, ali u odnosu na sebe, ja sam sebe spoznala kao Boga, da nema
Boga izvan mene koji može u moje ime donosi da sam ja ta koja ne mogu nikog više izvan sebe smatrati odgovornim za bilo šta, da sam ja jedina odgovorna za svoj život. Jednostavno... Da li si ti izvor svog života? Da li si ti sama sebe stvorila? I ako jesi, da li se sjećaš tog momenta? Nisam. Nisi, okej. Okay. Ako ti nisi izvor sebe, kako možeš... Ne znam, nisam o tome uopće razmišljala, ali je došlo jednostavno... Dobro, ali samo da vidimo filozofski, ovo su kubice za tebe, ne, da malo razmišljaš. Znači, ako si ti sama sebi Bog i niko drugi nije iznad tebe, onda bi ti trebala biti sama sebi izvor. Jer ako imaš izvor, taj izvor je iznad tebe. Taj izvor je tebi superioran. Ne, ja sam došla do toga da smo mi svi povezani u jednome. To je bilo jasno, tako kao dan. Ok, mi smo povezani. Ja ta čestica jedna, da. Ali da ne postoji niko odgovoran za bilo šta izvan mene. Da sam ja ta jedina odgovorna za svoj život. To je druga stvar, ali to ne znači da si Bog. Naprimjer, Bog ti je dao mogućnost, Bog ti je dao sposobnost da budeš odgovorna za svoj život, za ono kako ti doživljavaš svijet. Ali je On odgovoran za tebe, jer ti je On dao taj život, taj život ti je dan, tvoja svijest ti je dana, tvoja sloboda ti je dana. To nije nešto što smo mi sami sebi dali. Ja se ne sjećam da sam ja sebi stvorio život i kada, i prije ovog rođenja, gdje sam bio i kako, ja se ne sjećam ništa. Kako ja to nemam moć nad svojim sjećanjima i nad svojim vječnim životom. Znači, neko je iznad mene. Neko mi daje da živi, ko me stavio u ovu sredinu ovdje. Mi kažemo ja sam i slažem se s njima, mi se čak i ne sjećamo toga. Nemamo kontrolu uopće nad tim. Kako možeš biti odgovoran, na primjer, što si u prošlom životu nešto napravila loše? Kako ti možeš biti odgovoran ako se ne sjećaš toga? Ne? Stvar je u tome da ti se to donosi u skladu sa Božjim zakonima. On odlučuje da se ti odgovoran za neke stvari, a da za neke stvari nisi. Tako da mi smo odgovorni, po tom pitanju se slažem s tom, mi smo odgovorni za to kako mi doživljavamo ovaj svijet. Ali postoji Bog koji je odgovoran za nas, za naš život. I On upravlja našim kretanjima kroz ovaj materijalni svijet, ali u skladu sa našim željama. On ne kontrolira nas onako kako On hoće, iako ima tu mogućnost, već on, njegova je želja da vidi šta mi hoćemo, kamo ti želiš ići, aha, želiš to. I onda ti On namjesti stvari da do tog dođeš. Bez njegovog odobrenja ništa se u ovom materijalnom svijetu ne može dogoditi, ali nitko u materijalnom svijetu nije odgovoran za naš život i nema kontrolu nad našim životom i nije superioran nama stvarno. Svi smo na istom nivou i jednako smo povezani. To je točno. Duše su sve jednako, imaju istu značku, isti položaj u ovoj hijerarhiji, da tako kažemo. To je točno. Ali iznad svih duša postoji Bog, nad duša. Znači, izvorna duša, ona je od koga odakle sve ostale duše dolaze. I mi smo njemu dužni. To je ta poanta. Dužni u smislu, ako želimo da nam se nešto promijeni, trebamo to tražiti od njega sami po sebi, nećemo moći ispuniti sve svoje želje, po tome ćeš vidjeti da i nisi samo odgovoran. Kad bi ja bio isključivo odgovoran za sve mene, kompletno, da bi ja imao i kontrolu. Evo ti kontrola, evo ti vlasništvo i onda ću imati odgovornost. Ja ne mogu biti odgovoran za tvoje auto, ali mogu za svoje. Ali onda je moje. Znaš, onda je to moje vlasništvo, ja ga mogu voziti, imati kontrolu nad njim i onda sam odgovoran za to. Ali ja nemam kontrolu nad svojim životom, onoliko koliko bi ja htio da imam, stoga je zaključiti da nisam ja jedini odgovoran za svoj život, postoji neko iznad mene ko kontrolira moj život. Ja recimo hoću biti sutra u Americi, ali imam prepreke. Ja. Tako da na taj način mogu reći nisam ja jedini autoritet ovdje, ja sam autoritet samo po pitanju kako ja doživljavam ovaj svijet. Po tom pitanju mi smo Bog unutar svog svijeta. Unutar svog unutarnjeg svijeta, da, ti stvaraš planete, univerzume, ljude, poveznice, osjećaje, sve. Tu ti se Bog ne miješa, to je točno. Znači, s te strane gledeš da taj aspekt unutar nas, Bog nam se ne miješa. I tu smo mi bogovi sami, kakvi god da jesmo, loši ili dobri, ili smo sotone, ili smo bogovi. To je to, znači ja sam Bog za sebe. Unutar sebe, tako, unutar sebe. Tu ti čak ni Bog neće smetati i reći, ej, ja sam gazda ovdje. Iako je, On je, ali ti se neće dirati, inače ne bi bili slobodni. Ne? A reci mi po pitanju karme, koliko mi sada možemo neke stvari promijeniti
Po pitanju karme, da. To možemo, o tome ćemo govoriti drugi put. Karma se mijenja, karma je upisana u podsvijesti. Tek kad ne naučimo da ulazi u podsvijest, onda možemo mijenjati karmu, inače ništa. Karma se samo odvija onako kako je napravljena. Nema problema. Ali ipak znači možemo mi. Možemo, ali samo duhovnim procesom, da. Da, da, mislim. Jer duša je iznad karme, duša je moćnija od karme. Ali ako se ponaša kao duša, ako se ponaša kao tijelo, ništa, čekaju u redu kao i svi drugi. Ali ako se ponaša kao duša... Onda nije onda karma više drugčije mijenja, onda Bog mijenja našu karmu kompletno. Onda nam daje ono što nam je dobro za duhovni život, a miče ono što je loše za duhovni život. Dok za onu osobu koja ne želi duhovni život, ono što ti dođe, dođe. Bilo dobro ili loše za tebe. Ne? Tako. Znači, ako ti želiš tu promjenu kao duša, radiš na sebi dugo, mislim, dugo, da. Recimo, radiš sve te promjene, da. Tako. Ti možeš promijeniti nekakvu sudbinu? Upravo sam to rekao, da, upravo sam to rekao. To je to, to je zaključak. Naša se sudbina jedno tako može promijeniti. Čak i bez obzira ako ti napraviš te džotiše i kažu oni, recimo, neko... Džotišima se ne miče, ne mijenja sudbina ništa. Ništa. To samo, ne možeš mi saznati kakva ti je sudbina preko džotiša, detaljno. Samo okvirno i to kakva ti je bila. To sam se već uvjerila, da sam ih slušala što su govorili već odavno bi bilo drugačije. Ipak sam uvijek radila po nekom svom unutarnjem osjećaju, ali znači ako oni imaju ipak nekakve stvari po kojima znaju nešto, bit će ovako onako. Dobro, to sad nije bitno. Ako ti imaš odgovorno to... nešto što znaš, recimo, da bi moglo biti, ti to možeš reći promijeniti. Ne možeš na taj način. To je materijalni način. Ideš špionirati u budućnost da bi to... ne, to se ne može na taj način. Ono što ti je zapisano će se dogoditi što god da mi napravili. Jedini način da promijenimo je da se predamo Bogu. To znači duhovni život. Astrologija nema veze sa duhovnim životom. To je materialistička znanost. Ona služi za naš materijalni život, ne za duhovni. Ali već si se predao Bogu potpuno... Onda ti astrologija ne treba. Onda ti astrologija ne treba. Onda ti astrologija treba samo duhovni učitelji, to je sve. Za promjenu karme treba nam duhovni učitelj. Bez duhovnog učitelja nema promjene karme. Duhovni učitelj preuzima na sebe. Ako se mi njemu predamo. Bez učitelja mi zadržavamo onu karmu. Da, ali ja dugo već te promjene radim sama jer imam duh. To je sada individualno pitanje. Ja sam odgovorio na generalno pitanje. Da. Ti sad možeš misliti nešto drugo za sebe, ali ja sam ti odgovorio generalno pitanje kako vede kažu. Samo, nažalost, morat ćemo sad završiti, jer imamo drugu grupu koja dolazi ovdje, pa dođite drugi put, pa ćemo nastaviti malo sa pitanjima više. Ćemo imati malo više vremena, sad moramo završiti. Hvala vam na pažnji.